U Vukovaru su predstavljeni rezultati projekta Tehnička pomoć Ministarstvu regionalnog razvoja Fondova Europske unije u pripremi programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova na ratom pogođenim područjima. Cilj programa je poboljšati i cjelokupnu gospodarsku sliku i povećati atraktivnost življenja stanovništva u Belom Manastiru s općinom Darda, Benkovcu, Kninu, Petrinji i Vukovaru. Ukupna vrijednost programa iznosi 120 milijuna eura. Ministrica regionalnog razvoja i fondova EU Gabriela Žalac najavila je kako će sljedeći korak biti provedba intervencijskih planova izrađenih posebno za svako pilot područje, a indikativna maksimalna predviđena alokacija po gradu iznosi 23 milijuna eura iz Europskog fonda za regionalni razvoj i Europskog socijalnog fonda. Osječko udruženje stanara djeluje od 1993. godine svo vrijeme nastojeći prvenstveno kroz suradnju s gradskom upravom poticati reguliranje stambenih pitanja i postizanje reda na tom području. Na godišnjoj izvještajnoj skupštini udruženja stanara prezentirano je što je napravljeno u proteklom razdoblju, u kojemu se najviše pozornosti posvetilo, rečeno je, financijskoj konsolidaciji, zatim nastavku suradnje s gradskim tvrtkama s ciljem razvoja kulture stanovanja, a s naglaskom na jačanje ekološke svijesti. Predsjednik gradskog vijeća Osijek Anto Đapić potvrdio je kako je unapređenje komunalnih pitanja cilj i gradskoj upravi, te ništa ne stoji na putu da se i dalje po tom pitanju zajednički radi. Dolaskom toplijih dana na cestama se povećava broj motociklista koji su prema statistikama jedni od najugroženijih sudionika u prometu. Prema podacima Policijske uprave Osječko-baranjske, tijekom protekle godine poginulo je dvoje motociklista jednako kao i 2015. Upravo zbog prevencije najtežih posljedica iz policije, ali i motoklubova, vozači se poziva na dodatan oprez. Najčešće greške koje čine motociklisti su obilaženje kolona i na nepropisnim mjestima, prevelika brzina, vožnja tehnički neispravnih motocikala i mopeda, te nenošenje kacige. Vozače automobila se pak s druge strane poziva na oprez prilikom skretanja, jer nisu rijetke situacije u kojima oduzimaju prednost motociklistima. Upravo iz tih razloga česte su zajedničke akcije policije i motoklubova, a jedna zajednička vježba najavljena je i za ovaj petak u 10 sati na sportskom aerodromu Čepin. Od ovoga utorka na glavnoj osječkoj tržnici kreće nova aktivnost koju su inicirali aktivni nezavisni umirovljenici. Riječ je o umirovljeničkom utorku, tijekom kojega će dobar dio prodavača od OBG-a preko obrtnika do onih u zatvorenom dijelu tržnice umirovljenicima svoje proizvode i usluge nuditi po sniženim cijenama. Oni koji se odluče priključiti akciji moraju cijene spustiti najmanje 10%, a njihovi štandovi bit će prigodno označeni. I zanova očekuju kako neće biti potrebna nikakva identifikacija, ali poručuju da ipak ne bi bilo loše da umirovljenici imaju sebe zdravstvenu iskaznicu ili odrezak od mirovine. Želja je inicijatora akcije da se ona nakon nekog vremena proširi i na ostale osječke tržnice. Četiri hrvatska gimnastička reprezentativca, među kojima i Osječanin Robert Seligman, uspješno je nastupilo na prvom ovogodišnjem mitingu iz serije svjetskog kupa u Baku u Azerbejdžanu. Kao i ostali reprezentativci, Seligman se dobrim nastupom u kvalifikacijama plasirao u finale, gdje ipak nije imao dovoljno koncentracije i sportske sreće, te je završio na šestom mjestu na konju s hvataljkama s ocjenom 14.466. Od ove su sezone znatno pooštreni sudački kriteriji, pa je po novim pravilima vrijednost svake startne ocjene manja za pola desetinke. U istoj disciplini Čakovčanin Filip Ude osvojio je treće mjesto s ocjenom 15.200. Medalju zaslužio i mladi Anton Kovačević, koji je bio drugi na preći. Izravno iz Azerbajdžana hrvatski gimnastičari otputovali su u Dohu, gdje u četvrtak počinju kvalifikacije drugog ovogodišnjeg svjetskog kupa. Sutra i kalendarski počinje proljeće. Ovih dana već je pokazalo svoje karakteristike, pa će tako biti i sutra. Za utorak prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme i iznad prosječno toplo, pritom u vjetar na istoku jugoistočnog smjera. Temperatura će se od jutra u Slavoniji kretati od 5 do 10, a najviša dnevna i do visoka 22 stupnja Celzijeva.